Sarajevski slikar Sulejman Haljevac Memo održao je prvu otvorenu izložbu svojih slika velikog formata. Memo ne bi bio Memo, a da ne bude prvi koji kod nas priređuje svjetske izložbe, ali na bosanski način. Ovaj mladi slikar uvijek nam je pripremao razna iznenađenja, a ekskluzive uvijek je dijelio sa gledaocima Glamblama. Kako proljeće budi se, tako se i ono, budi neka situacija u mojoj glavi, neka mi ideja naišla. Imam već 3-4 godine slikam slike i tražim prostor, ono, neobičan za njih, veliki format, znači 2-3 metra, i rekao, što to ne bilo u pivnici Sarajevo, na Marin Dvor, gdje ja provodim vrijeme, gdje bježim, ono, u atelje odavde, gdje prijatelje ja dolazim, i ono, što da ne, za jedno 300 zvanica napraviti jedan dobar dernek, jedan event i pokazati te slike. Osim mnogo poznatih ljudi iz Sarajeva koji su se ove noći pojavili u bašti na Otvorenom i uživali očima i dušom uz Memine slike, sreli smo i Mirzu Šoljanina. Ja sam neko ko se odnedavno bavi jednim vidom umjetnošću i drago mi je kad vidim da se ljudi bave na razne načine i uspijevaju na razne načine dati emociju, bilo to na papir, na melodiju, na sliku ili na nešto četvrto. Nebitno je, ali je bitno da je čovjek našao način kako da pokaže ono što je on iznutra, da emociju pretvori, odnosno u ovom slučaju doslika. Šta reći o Memi, mislim da su ovo izvrsna umjetnička djela i da mislim da onaj svako ko zna da pročita i malo od toga nečega, da je dobrodošao ovdje i da zna o čemu se radi. Direktor naše produkcije Ahmed Švrakić, inače umjetnik u duši, a i Memin prijatelj, prati svaku izložbu ovog uspješnog akademskog slikara. Njih dvojica nam pripremaju nešto novo. Ja sam najavio našu zajedničku izložbu za pola godine. Za pola godine. Kaže da će više, znači, te skulpture da govore, a moje će slike da pričaju, tako da ja snadam na jednom mjestu samo naša Raja i Ako Bog da, i mogu vam reći, njegova djela imaju čok, imaju priču, i bit će mi drago da uljepšaju ovaj ambijent ili neki već, ali ja mislim da će to neka nam hala velika treba. A Boga mi hoće. Neka velika hala. Dakle, možemo se spremati za još jednu glamuroznu izložbu. Dotad još malo uživajte uz Memine slike.